Područja Lipa. Tri kvalitetne balinjere, komad drva, dvočlana ekipa u dobroj formi jedini su uvjet za utrku. Taktika se odavno razradila. Da se izmjenjujemo svako otprilike 2 minute i tako će vam biti lakše. A taktika je bila brže, bolji. Nema taktike. Ovo je nadogradnja. Ovo. Kako su balinjere? U tom stanju. Tradicija se ne smije zaboraviti, poručuju Kaštelani. Zato već 12 godina Kain Brig poprišta je brzine, spretnosti i uspomena na djetinjstvo. Čim su prvi asfalti došli po selu, počeli su i karići. Mislim da je pravi karić prvo jedna ljubav u glavi, nešto složiti i da ga složiš kako treba. Bilo je raspadanja i padanja i gubljenja balinjeri. Ni ova utrka nije prošla bez padova i guranja. Dogodilo se neka nesreća, žena nam je izletila na stazu i osvojili smo na kraju 4. mjesto, ali zadovoljni smo s time. Tijesna pobjeda 4. godinu zaredom na stazi dugoj oko 600 metara pripala ekipi Dido Voko. Kažu, pobjeda je čista kao suza. Nema tu spornih situacija, malo se taknemo, to je kao u formuli, takne se ili ispadne iz igre ili nastavi voziti. Zadovoljni pobjednici još ne znaju kako će potrošiti novčanu nagradu od 100.000 lipa. Sigurno je da će dio otići na nove balinjere. A dosadašnja je neuobičajeno topla zima u velike probleme dobi.